Velike su šanse da mnogi od vas što ste kliknuli na ovaj video imate Xiaomi, Redmi ili Poco telefon. Još su veće šanse da niste svjesni svih trikova koje ti telefoni kriju, odnosno koje krije njihov MIUI sustav. Izbrisati osobu s fotografije, promijeniti nebo, slušati YouTube s isključenim ekranom, imati dva odvojena sustava na jednom telefonu. Da, i to. Samo su neki od trikova kojima možete svoje Xiaomi, Redmi ili Poco telefone učiniti korisnijima ili ljepšima. I to sve u potpunosti besplatno. Ako vas zanima i kako, ne idite nikud. MIUI ima odličan sustav tema uz kojeg možete u potpunosti promijeniti izgled vašeg telefona. Vjerujem da ste vidjeli ikonu tema i ne daj Bože i sami isprobali promijeniti koju, ali možda niste znali da možete preuzeti više tema te koristiti određene dijelove iz pojedinih. Recimo, meni se iz neke teme sviđaju ikone, iz druge izgled aplikacija, iz treće zaključan ekran. Jednostavno, uđem u teme, dodirnem ikonu profila i onda prilagodite temu. Tu biram određene dijelove sustava i za svaki postavljam drukčiji izgled i voilà! Vaš telefon je sada zaista vaš. Na tonu besplatnih tema u aplikaciji te se s ovim možete igrati do mile volje. Znam da mnogi od vas znaju za YouTube Vanced te ga koriste, ali ako vam se ne da igrati s tim i želite pustiti pjesmu na YouTube i slušati ju s isključenim ekranom, stvar je vrlo jednostavna. Uđite u postavke, posebne značajke, video alati i pod upravljaj video aplikacijama odaberite YouTube i uključite prečicu za video alate ako već nije uključena. Sada samo uđete u YouTube, pustite neki video ili pjesmu i povučete s lijeve strane video alate. Scrollajte gornji red prema desno i dodirnite ikonu uha. To je to, nema nikakvog instaliranja, nema 50 koraka, nego sada možete slušati glazbu s YouTube-a i trošiti znatno manje baterije. Ako koristite MIUI 12, a velike su šanse da jeste, uđite u postavke i pod obavijesti i kontrolni centar odaberite stil kontrolnog centra. Izaberite opciju nova verzija i eto ga, sada vaš Xiaomi malko više liči iPhone-u. Kontrolni centar povlačite s desne polovice ekrana, a obavijesti s lijeve i možete se klizanjem šaltati između to dvoje. Ovo je u kombinaciji s temama odličan način da se pravite da ste kupili iPhone za samo 1/5 cijene. Recimo da vodite dvostruki život, by the way ne osuđujem vas, ili da želite odvojiti posao od privatnoga. Evo kako imati dva odvojena sustava na istom telefonu. Vratimo se natrag u postavke i odaberimo posebne značajke još jednom. Tu postoji nešto što se zove drugi prostor. Aktiviranjem drugog prostora stvarate još jednu kopiju sustava koju pristupate otključavanjem telefona drugim prstom ili drugom šifrom. Tu imate potpuno novi sustav na kojeg možete instalirati drugčije aplikacije, imati drugčije račune i slike druge djevojke, ljubavnice, aplikacije samo s posla. Šta ja znam, ja sam sada oženjen i meni ovo očito ne treba, pa i ne znam puno o tome. Svejedno, mnogima može biti vrlo korisno. Želite se dopisivati dok gledate video ili lako kopirati stvari s jedne u drugu aplikaciju? Bez brige jer Xiaomi vas pokriva i u tome. Nisu sve aplikacije podržane, ali one bitnije jesu. Otvorite obje aplikacije i vratite se na početni ekran. Uđite u multitasking gestom ili tipkom, te na prvu aplikaciju zadržite prst. Imate izbor između podijeljenog ekrana ili prozorčića. Ako vam nešto povremeno treba, odaberite prozorčić i njega možete skloniti u kut, razvući povlačenjem prema dolje ili zatvoriti povlačenjem prema gore. Odabirom podijeljenog ekrana ostajete u multitasking izborniku i onda birate drugu aplikaciju koju želite koristiti uz prvu. Izaberite par i to je to. Sada ste znatno produktivniji ili ste pronašli način da budete duplo ljeniji, ali hej, nemojte se meni žaliti, opcija je svakako fora. Vjerojatno niste znali da Xiaomijeva aplikacija Galerije nudi nekoliko fora stvari. Uđite u bilo koju fotografiju koja sadrži nebo, odaberite ikonicu olovke i onda opciju nebo. Sada možete dan pretvoriti u noć, pokrenuti noćno ili dnevno nebo i mnoge druge fora stvari. Ako pak želite obrisati neku osobu koja vam se nenadano našla na fotografiji, u istom izborniku imate opciju izbriši, a onda objekt. Prijeđete prstom preko nje i puf, sada je vaša fotka savršena. Pogotovo ako vam treba ona opcija drugog prostora, ovako osobe koje ne želite pokazati drugima mogu nestati u trenu, a dan može postati noć. No, opet, meni ništa od ovog ne treba, samo da se razumijemo. Jedan kratak ali sladak trik kojeg Xiaomi ima je meni nekoliko puta bio od velike pomoći. Naime, ako ste spojeni na Wi-Fi za koji ne znate ili ne želite diktirati naglas šifru, možete ju podijeliti QR kodom. Uđite u postavke, Wi-Fi i samo dotaknite ime mreže na koju ste spojeni. Iskočit će QR kod kojeg drugi sada samo pokažu svojoj kameri i puf. Nema više onog neugodnog, ajde zovni konobara, ne mogu ja, mrsko mi je, strah me pitat Wi-Fi, jednostavno sve je tu. Skidanjem aplikacije MIUI Hidden Settings sa Google Play trgovine možete uključiti skriveni performance način koji brže troši bateriju, ali blago ubrzava rad vašeg telefona. Ili pak onemogućiti one aplikacije koje Google ili Xiaomi brane od lakšeg onemogućavanja. Tu ima još tona opcija, no onima koji se ne razumiju u to što rade, njih ne bih preporučio. Xiaomijev tamni način je fora, a još je više fora što možete promijeniti izgled svih aplikacija koje ga možda još i ne podržavaju. Uđete u postavke, prikaz, izaberete tamni način i dobit ćete više opcija tamnog načina. Tu imate izbornik pojedinačne aplikacije i tu uključite aplikacije koje želite vidjeti u crnom elegantnom izdanju. No pripazite jer ne funkcioniraju sve aplikacije baš najbolje s ovom opcijom. Ako često posuđujete telefon ili ne volite da vam neko švaga po određenim aplikacijama, MIUI nudi opciju zaključavanja aplikacija. Otvorite postavke, aplikacije, zaključavanje aplikacije, uključite ga i unesite uzora kojim ćete otključavati aplikacije. Ne morate dodati mi račun, nego samo dodati aplikacije koje želite zaključati. Molim vas, ne koristite smeće od aplikacija s Google Play trgovine koje ovo nude, jer su takve aplikacije često štetnije nego korisnije. Imate rješenje već na vašem Xiaomi, Redmi ili Poco telefonu, pa zašto ga onda pobogu ne biste koristili? To su samo neki od trikova koje kriju Xiaomi, Redmi ili Poco telefoni. Kad već nude u pogledu hardvera mnogo za malo novca, zašto onda ne biste iskoristili njihove softverske trikove? Naravno, neke od ovih stvari nisu podržane na određenim modelima, a to ćete otkriti samo ako krenete u ovo besplatno istraživanje koje vas samo košta vremena. A znate što je još besplatno? Ono dugme za pretplatu ispod ovog videa, kao i palac gore, te ako vam je ovaj video bio koristan ili barem zabavan, zašto ne biste podržali rad našeg kanala? Do idućeg puta bit će još ovakvih trikova bez brige, zato se pretplatite i čujemo se u komentarima.